Jedne mračne i hladne zimske noći, dok su sve životinje i ptice spavale dubokim snom, najednom su se s neba jedna po jedna počele spuštati bijele snježne pahuljice. I padale su sve više i više. Ujutro, kad se podiglo sunce, čitava je šuma bila prekrivena bijelim čistim snijegom, nalik na veliki bijeli poplun. Kad su se mlade životinjice probudile i vidjele da je zima konačno stigla, nisu mogle vjerovati svojim očima. Počele su šapicama navlačiti svoje mame i tate da izađu van, te su skakutale i plesale od velike sreće. Snijeg, snijeg, kričale su male lisičice. Snijeg, snijeg, podvikivali su zečići. Pao je snijeg, pao je snijeg, veselile su se mlade vjeverice i s vrhova drveća bacale velike obilne snježne torte. Na brzinu su sva djeca navukla rukavice i kape, uzela sanjke i jedno po jedno otrčala na veliko brdo. Samo se malome mišiću nije žurilo. On je stavio kapu na glavu, omotao šal oko vrata, navukao rukavice na ruke, pa je polagano krenuo za drugima. U daljini se čulo vrištanje i smijeh, a on je mogao vidjeti kako na suncu pršti snijeg iza sanjki, kako se svjetluca i sjaji poput bijele čipkaste haljine. Mišić je stao u podnožju brda. On je bio jedino dijete u čitavoj šumi koje nije imalo sanjke. Tužno je gledao gore uz brijeg, prema mjestu na kojemu se nalazila najviša točka na svijetu, a velika suza mu je polagano klizila niz crni nos. Više od bilo čega na svijetu mišić se htio sanjkati s ostalom djecom. Najednom je primijetio da je još netko stoji pored njega u podnožju brda. Mišić nije dobro vidio tko je to. Na prvi pogled mu se učinilo da je nečija kapa pala u snijeg, ali onda je vidio kako ispod kape provjeruje staro smežurano lice. Bila je to stara kornjača. Mrzovoljno je žmirkala svojim očima i nije shvaćala kakva je to buka. Zašto je ne puste na miru da spava? U blizini nije bilo nikoga na koga bi se mogla ljutiti. Samo se gore, visoko na brdu, čuo dječji smijeh i veselo vrištanje. Najednom je kornjača začula potiho šmrcanje i tek je sad, pored sebe, na snježnom nanosu, primijetila mišića. Zašto plačeš, mišiću? Pitala je stara kornjača podignutih obrva. Tako bi se rado sanjkao, ali nemam sanjki, uzdahnuo je mišić. Stara je kornjača ispružila vrat, pogledala gore na brdo pa se zamislila. Bila je vrlo stara i sporo je razmišljala, a izborano lice još joj se više smežuralo. Na kraju je rekla, pa dobro mali mišu, ako mi pomogneš da se popnem na brdo, mogu ti ispuniti tu želju. I tako je stara kornjača krenula uzbrdo. Ali s obzirom na to da je bila jako stara, penjala se jako sporo. Mišić je morao gurati oklop i vući je za noge. Dan se počeo pretvarati u noć, kad su miš i kornjača konačno stigli na vrh brijega. Kornjača je bila vrlo umorna. S mukom je uspjela prošaptati. Sad me okreni na leđa. Mišić ju je poslušao. Popeo se kornjači na trbuh, pogurnuo se šapicama i krenuli su. Oklop stare kornjače bio je jako star i izlizan i oni su se sjurili takvom brzinom kakvu dotada na tom brijegu nitko nije vidio. Snijeg je prštao, grane smreke šibale su ih po licu. Jurili su s brežuljka na brežuljak, vrtili se i okretali. Snijeg, vriskao je mišić. Snijeg!
Stara kornjača nije uspijevala ispustiti ni glasa, ali oči su joj od radosti svjetlucale poput zvijezda na zimskome nebu. I konačno, nakon što su se odsamkali kroz šumu, zaustavili su se točno pred pragom mišićevog doma. Hvala ti, rekao je mišić i pomogao staroj kornjači da se opet osovi na noge, te ju je čvrsto zagrlio. Dođi sad k nama, mama će ti dati vruće juhe, pozvao ju je. Kornjača mu nije odgovorila. Pričekaj me, odmah ću se vratiti, rekao je mišić. Ali kad se vratio sa zdjelicom juhe, kornjača je već bila zaspala. I tako je umjesto juhe mišić staroj kornjači donio svoj najtopliji poklon. Vratio se zatim unutra i slatko zaspao sanjajući najsretnije mišje snove. Dok se veliki žuti mjesec kretao nad šumom kao i svake noći, sve je bilo tiho i mirno. Snijeg se svjetlucao, a blagi bi vjetrić povremeno otpuhnuo poneku snježnu pahulju s grane drveta. U dupljama i jazbinama dubokim snom spavale su ptice i druge životinje. Nitko nije mogao ni pomisliti da ispred mišje rupe, tamo gdje je stajala velika hrpa snijega nalik na kapu bačenu na tlo, spava najsretnija kornjača na svijetu.